kako ja mogu napraviti sistem da ne krade se? On kaže, ne može, on, ja ću ukrasiti, neću ja ušti biti svjestan, ja ću ukrasiti danas 10, 20, 30 maraka. Nesvjesno ću ukrasiti. A ja stvarno želim da ukradem, ali jedno nađem višak neke love kod sebe. Zaboravio otkud sad, zaboravio, znaš te se sad fazone. Šta je vama, ljudima koji rade u ovoj industriji, najvažnije? Kaže, znaš šta, svi mi konobar sanjamo da jednog dana budemo gazde. Ja ću napraviti sistem da neće biti krađe. Zato što smo mi svi gazde. Ove pare, to je za robu. To ne dirajte, ne smijete to dirati. Ove pare idu državi. To je porezi i sve drugo. Ovo je sve naše, a ovdje je samo mali moj dio. Mi ćemo dijeliti svi zajedno. Jedno vrijeme je bio najuspješniji kafić Sarajeva.